Dobar dan i dobrodošli. U jednoj od prijašnjih lekcija upoznali smo se s pojmom linearne perspektive s jednim očištem i danas ćemo to malo vježbati. Idemo. Povlačim liniju horizonta blizu gornjeg ruba papira, recimo 2 cm ispod gornjeg ruba. Iznad linije nekoliko planina i otprilike na sredini horizonta stavljam oznaku, točkicu ili mali x. To je očište. Kod linearne perspektive s jednim očištem, sve duge linije koje vučemo idu u jednu točku, u to očište. Nekoliko ravnih linija od očišta prema dnu papira. To će uskoro postati cesta i pločnik. Crtam kvadrat s desne strane i iz njega ćemo složiti kuće. Iz svakog kuta ovoga kvadrata vučem linije prema očištu. Djeluje nam kao dugački pravokutnik. Sada ćemo taj pravokutnik na par mjesta malo pod navodnicima skratiti. Ova okomita linija dobija svoj paralelni par unutar ovih crta koje idu prema očištu. Dodajem prednju stranu kuće i iz vrha vučem liniju isto prema očištu. Ova linija također mora dobiti svoj usporedni par. Između linija koje idu prema očištu dodajem još nekoliko linija, u biti 2 puta ponavljam isti oblik kuće. U ovom nizu kuća bi sad mogao nacrtati još 2 kuće i bile bi sve skupa 3. Ili mogu napraviti da izgleda kao da imamo ukupno 2 kuće i jedno prazno mjesto između njih. Idemo dalje. Vidimo 2 kuće koje se drže jedna druge. Sad ćemo dodati prozor. Jedna okomita linija usporedna s drugim okomitim linijama ove kuće. Iz njenih krajeva vučem liniju prema očištu. Djeluje nam kao traka sa strane kuće i sad iz te trake nacrtamo prozore tako da traku skratim s nekoliko okomitih linija. Na kosoj crti koja predstavlja rub krova označavam nekoliko točkica. Trudim se da su te točke na jednakoj udaljenosti jedna od druge. Iz svake od tih točkica povlačim linije prema očištu. Unutar linija crtam pojedinačni crijep na krovu. Ništa ne kompliciram, u biti kao da ponavljam slovo U. To izgleda slično kao kad se djeca uče pisati slova pa stalno ponavljaju isto slovo. Čak i kada radim sve ovako jednostavno, ipak će nam to djelovati trodimenzionalno. Crijep s početka kuće crtamo malo većim, stiskamo ga između ovih linija koje vode u očište. Isto tako smo i kuću pod navodnicima stisnuli između linija koje vode prema očištu i zato djeluje da nam je prvi dio kuće, ovaj kvadrat iz kojega smo počeli, bliže. Zato nam također djeluje kao da je svaka sljedeća kuća manja i udaljenija. I sve to nam nekako djeluje ispravno, logično, jer koristimo principe linearne perspektive s jednim očištem, a ona oponaša način na koji mi percipiramo dubinu prostora. Stvari se s povećavanjem udaljenosti čine manjima i kod linearne perspektive se to posebno dobro vidi na pravilnim stvarima, kao što su na primjer kuće i ceste. Sada ću na drugoj strani nacrtati pravokutnik i iz njegovih kuteva vučem linije prema očištu. Sredinu pravokutnika pronađem tako da povučem dijagonale i tamo gdje se one sjeku pod pravim kutem krenem prema gore. Označim točkicu, mogu je još malo dignuti i spojim tu točku s gornjim rubovima pravokutnika. Radim sve kao što sam radio i sa desne strane kuće, mala razlika je jedino u tome što sam ovaj put krenuo iz oblika pravokutnika. Sve radim prostoručno i poslije ćemo vidjeti koliko ima pod navodnicima odstupanja, odnosno greški. Ako crtam prozore i vrata s prednje strane kuće, onda ne vučem linije prema očištu. Pretpostavljamo da je to što vidimo direktno ispred nas. Iza prve kuće složio sam još jednu. Na sredini ceste crtam isprekidanu crtu.
Obično u naselju nije isprekidana crta, ali zbog vježbe ćemo je tako crtati. Vidimo da je svaka ta crta kao trakica na cesti uža i kraća od one prije. Razmak između svake te trakice bi se također trebao smanjivati. Znamo otprilike kolika je širina dvosmjerne ceste i nemojmo raditi crtu na sredini ceste jako široku. To je vrlo česta greška. Puno ljudi tu isprekidanu crtu napravi tako široko da nam djeluje kao da je širine metar ili čak i više. Znači pazimo da se slaže širina ceste sa širinom te trakice. Na kraju ceste je rubni kamen i pločnik. Između pločnika i kuća crtam ogradu. Jedna kratka okomita linija, usporedna sa svim drugim okomitim linijama, i iz njenih krajeva vučem linije prema očištu. Na isti način sam prije crtao prozore. Unutar te dvije duge linije koje vode prema očištu dodajem još okomitih crta. To će biti stupovi ograde. Dodajem još jednu kuću sa strane i u biti sve radim kao i prije. Na desnoj strani crtam stablo. Od vrha i dna vučem linije u očište. I da mi bude lakše, još povučem jednu liniju od mjesta gdje se sastaju stablo i krošnja. Sad unutar tih linija moram pod navodnicima smjestiti druga stabla. Pošto imam 3 linije, znam točno gdje ide krošnja, a u koji prostor ide stablo. Kao što vidimo, linearnu perspektivu možemo koristiti i za nepravilne stvari, kao recimo stabla. Ali njih ću rasporediti na neki pravilan način. I sad nam ovo djeluje kao perivoj, svako drvo je manje od onoga prije, pomalo smanjujem razmak između stabala, smanjujem količinu detalja i stablo koje je ispred počinje zaklanjati ono koje je iza. Kad to sve skupa napravim pravilno, dobijemo dojam dubine prostora. Sa druge strane ulice dodajem rubni kamen. Pretpostavka je da je svaki od tih rubnika jednake veličine i to nam sad djeluje kao da je svaki od tih rubnih kamena sve dalje od nas. Još ću dodati nekoliko detalja. Danas sve radim prostoručno, bez ravnala, ništa ne mjerim, sve radim onako od oka. Poslije ćemo vidjeti koliko sam napravio grešaka, ali ono što je bitno je da naučimo principe rada i da vidimo da možemo i prostoručno stvoriti dojam dubine prostora, čak i kada radimo određena odstupanja, odnosno greške. Naravno, bolje je da grešaka nema, ali ako su dovoljno sitne i dalje možemo zavarati oko da vidi ono čega nema, da vidi dubinu prostora. Linearna perspektiva je način prikazivanja prostora, stvaramo iluziju dubine trodimenzionalnog prostora na dvodimenzionalnoj podlozi. Malo sam pojačao linije i kontrast i sada tražimo greške. U računalu dodajem ravne crvene linije. Gledamo malo krovove kuća s jedne i druge strane. Sve linije koje se ne poklapaju s ovim crvenim crtama su u biti odstupanja, greške. Da sam koristio ravnalo, tih osnovnih odstupanja ne bi bilo, ali usprkos tome i dalje vidimo određeni dojam dubine prostora. Sada ću sve to provjeriti i ravnalom i usput ću neke linije malo korigirati. Sve linije koje idu prema očištu povlačite jako lagano, bez pritiska. Te linije nam služe da bi složili sve kako treba. Dio tih linija ćemo poslije brisati i ako prejako pritišćemo, nećemo ih moći posve ukloniti. To bi bilo sve za danas. Probajte proći svojom linearnom ulicom i kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!